Legenda govori da je za svoga života toliko bila bliska nebu, da je mogla uvijek čuti anđeosko pjevanje, a znala je svirati na svakom asfaltu. Mnoge kršćanske vrednote nam donosi upravo Cecilija. Djevičanstvo, obiteljski pogled, karakternost, stalnost u vjeri, briga za siromašne, duboka povezanost s Bogom i žrtvu za svoju vjeru. Cijeli njezin život je upravo bila priprema za susret sa Gospodinom u vječnosti. Možemo reći i pjevanje je Bogu jedna vrsta priprema, ne samo za ugodu našega uha, nego upravo i za ljepotu liturgije, ali i priprema za život vječni, jer pjesma uzdiže duh i srce k Bogu, možda i više nego obične riječi. Stoga sa ovog mjesta želim izreći i riječi zahvale članovima našeg župnog zbora Svete Cecilije, koji svake nedjelje blagdana pjeva na liturgijskim slavima ovdje u našoj župnoj crkvi. Župni zbor nosi upravo ime ovoj svetici. Zato i danas čestitati 29. godinu postojanja našeg župnog zbora. Svake godine uoči njenog spomendana ovaj naš zbor održava svoj godišnji koncert. A ove godine njihov koncert nosi naslov Naši sveci i blaženici. Zato pozdravimo velikim pjesmom naš župni zbor Svete Cecilije pod vodstvom maestra Branka. Dobrodošli na koncert naši sveci blaženici koji naš župni zbor Svete Cecilije održava o spomendanu Svete Cecilije koji se prema katoličkom kalendaru obilježava 22. studena. Sve vas lijepo pozdravljam u ime našeg župnog zbora koji će vam danas svojim glasom donijeti pjesme o svecima i zaštitnicima svih naših vjerskih zapovjednika. Napravit ćemo jedno lijepo pjevanje u našoj župi na kojem ćemo pjevati svete zaštitnike naših sela Kuća, Rakitovica, Turopolja, Kuševca, Mratinja i Staročića. Koncert ćemo započeti s pjesmom posvećenom Svetom Fabijanu i Svetom Sebastijanu, zaštitnicima sela Kuća, a koje slavimo 20. siječnja. Sveti Fabijan i Sveti Sebastijan mučenici su iz 3. stoljeća. Sveti Fabijan bio je papa 256. godine. Poginuo je mučeničkom smrću 250. godine i pokopan je u Kalistovim katakombama. Sveti Sebastijan rođen je oko 256. godine. U vrijeme najžešćih progona kršćana u Italiji je činio čuda, ozdravljivao bolesne i obraćao pogane za našanstvo. Nije se htio odreći kršćanske vjere, pa ga je car Dioklezijan, iako je Sebastijan bio član njegove straže, osudio na smrt. Pokopan je u katakombama Via Appia u Rimu. 29. lipnja slavimo svece Petra i Pavla, apostolske prvake i mučenike. Oni su posvećeni zaštitnici Koperice u Rakitovici. U životu su se rijetko susretali, ali zauvijek ih je sjedinila mučenička smrt. Petar je razapet naglasce u Vatikanu, a Pavlo je odrubljena glava. Kao prvaka među 12 apostola, Isus je Petra nazvao Kefa, stijena, zbog njegove žarke vjere. U Svetom pismu stoji: na toj stijeni sagradit ću crkvu svoju. Tebi ću dati ključeve, što god sežeš na zemlji, bit će svezano na nebu. Sveti Pavao bio je pripadnik farizejske sljedbe i progonio je prve kršćane, no obratio se i pridružio apostolima. Organizirao je kršćanske zajednice u helenističkom svijetu i zbog toga je prozvan
Počinam sada otkrivati pjesmu posvećene Svetom Fabijanu i Sebastijanu i Svetom Petru i Pavlu. Amen.
zaštitnik hrvatskog naroda, bio je kraljevskoga porijekla, sin Davida, iz čijeg roda je trebao potići i Mesija. Radio kao stolar, tesar i drvodjelac, bio je čestit, krepostan i svet čovjek. 1. svibnja ga s radošću srcu slavimo kao zaštitnika rada i radnika. Blagdan Svetog Josipa Radnika u crkvenu godinu uveo je 1995. godine Papa Pio XII. Stigli smo i do Buševče, kapelice Svetog Ivana Krstitelja. Buševca kao svog zaštitnika slavi 24. lipnja. Ivan je bio Isusov preteča i posljednji starozavjetni prorok, asket i propovjednik, sin starozavjetnog svećenika Zaharije i Elizabete, rođak Isusove majke Marije. Ivan se povukao u pustinju kao pokornik i propovjednik, okupljajući učenike, propovjedajući i navješćujući duhovni reform. Na pitanje tko je on i zašto krsti, odgovarao je: ja nisam Hrist, ja vas krstim vodom, a za mnom dolazi onaj koji će vas krstiti Duhom Svetim i pominjem. Sada ćete čuti pjesme posvećene Svetom Josipu, Davidova slavna roda, pjesma Svetom Ivanu Krstitelju i naše hvale ne trebaš. Amen.
zaštitnik Natalina Sveti Vit slavi se 15. lipnja. Dječak mučenik živio je u vrijeme Dioklecijanovog i Maksimijanovog prorostva. Rodio se oko 290. godine na Siciliji. Još u dječačkoj dobi deklarirao se kao kršćanin, što njegovom ocu, sicilijanskom senatoru, nije bilo nikako po volji, pa ga je batinama prisiljavao da se odrekne kršćanske vjere. Vit bježi od oca u Lukaniju, talijansku pokrajinu Basilikata, sa svojim učiteljem Modestom. Vit je čudesima liječio bolesnike. Izliječio je i Dioklecijanovog sina, no nije htio prinositi žrtvu poganskim bogovima, pa je osuđen na smrt bacanjem u kota od vrućeg ulja, iz kojeg je čudesno izašao neozlijeđen, pa su ga bacili gladnim lavovima koji ga pak nisu htjeli napasti. Ipak, nakon brojnih mučenja, umro je oko 303. godine kao dijete 15 godina. Posljednjim razreda smo stigli do starog Čiča koji ima za svog zaštitnika Svetog Jurija. 23. travnja slavimo blagdan Svetog Jurija mučenika, izuzetno omiljenog sveca u vjerničkom hrvatskom puku s najvećim brojem posvećenih župa i kapela. Sveti Juraj rodio se između 275. i 285. godine u rimskoj Palestini, današnjem Izraelu. Imao je pobožne roditelje kršćane koji su ga odgajali u vjerskom duhu. Bio je visoki rimski časnik. Mučen je i smaknut mačem za vrijeme Dioklecijanovog proroka kršćana 23. travnja 303. godine, jer se nije htio odreći Krista. U hrvatskoj tradiciji Jurjevo se slavi kao namještaj nove gospodarske godine uz molitvu, pjesmu, ples, a u svrhu zaštite od djelovanja zlih sila i poticanje rodnosti usjeva i stoke. Pjesma Sveto oko posvećena Svetom Vidu i pjesma Svetom Juraju Sveti Jurje mučeniče.
da je Marija dušom i tijelom uznesena na nebo. Pripisuju mu se mnoga čudesa i ukazanja. Preminuo je u Arčelikove Padove 13. lipnja 1231. godine, a već 1232. Papa Grigorij IX ga je proglasio svetim. Umjetnici ga često prikazuju u svojim umjetničkim djelima sa djetetom Isusom. Blaženika svetica Sveta Terezija od djeteta Isusa. Već sami nazimak ove svetice, Isusov cvjetić i mali cvijet, govori o nježnosti, blagosti i čistoći njezine duše. Katoličanka i crkvena naučiteljica, zagovornica, prijateljica skromnih vjernih srdaca, rođena je 2. siječnja 1873. godine u normandskom gradu Valentinu u pobožnoj obitelji. U 15. godini postala je redovnica katoličanka da bi spašavala duše i molila za svećenike. U svom dijelu Povijest jedne duše izložila je smisao kontemplacije i osobne žrtve usmjerene prema duhovnim potrebama svih ljudi. Preminula je 30. rujna 1897. godine u 24. godini života od tuberkuloze. Pjesma posvećena Svetom Antonu Padovanskom iz Zemaljske Suzne Doli i Svete Terezije od djeteta Isusa, Zdravo ružo Isusova.
Blaženi Alojzije Stepinca. 10. veljače slavimo spomendan hrvatskog blaženika Alojzija Stepinca, zagrebačkog nadbiskupa, kardinala i mučenika. Rodio se 8. svibnja 1898. godine u Brezoviću kraj Krašića. Imao je pravi bližnji put u svom životu i trpio nepravdu i progon komunističkih vlasti. Papa Pio XII imenovao ga je 1952. godine kardinalom. Nad biskupijom je upravljao kao zatočenik sve dok se nije teško razbolio. Preminuo je 10. veljače 1960. godine u Krašiću. Papa Ivan Pavao II proglasio ga je blaženikom 3. listopada 1998. godine u Manjici. I sada još riječi naše zaštitnice naših dvora Svetoj Cecilije. Zaštitnica glazbe, crkvene glazbe, glazbenika, graditelja glazbala, skladatelja i pjevača. Sveta Cecilija rođena je u Rimu u 2. stoljeću. Bila je plemenita roda i bogata. Svakodnevno išla na misu, bila vrlo darežljiva prema siromasima. Slavi se i uzvisuje kao najsavršeniji uzor kršćanske žene koja je iz ljubavi prema Kristu ispovijedala djevičanstvo i podnijela mučeništvo. Pogubljena je kao kršćanka na Siciliji krajem drugog i početku 3. stoljeća u vrijeme vladanja cara Marka Aurelija. Ovaj današnji koncert završit ćemo sa pjesmom koja je posvećena našoj zaštitnici, a pročitat ću vam i molitvu koju naš zbor započinje svako svoje okupljanje. Svetom Cecilijom, koja se svojim životom i mučeništvom pjevala hvale Gospodnje i koju crkva časti kao zaštitnicu glazbe i pjevanja, pomozi nas svjedočiti našim glasom i zvukom naših instrumenata onu radost srca koja nam dolazi od vršenja Božje volje i ispravnog življenja našeg kršćanskog ideala. Pomozi nam dostojno animirati svetu liturgiju iz koje izvire život crkve, svjesni važnosti naše službe. Daruj mi napore i radosti našeg rada da bi ti položila u ruke djevice Marije kao skladnu pjesmu ljubavi za njezinog sina Isusa. Pjesma Alojzijevo ime i pjesma Svete Cecilije.
da je ova pjesma Osvijestite civilizacije je. Još ćemo jedno pjevati, još dvije u stvari. Sad ću ti molitvu Oče naš, da je naš Bog na ulici na latinskom, to je koralni napjev, pa ako bude kakvih nesuglasica nemojte zamjeriti. Sve ove pjesme koje smo danas otpjevali, to su sve prvi puta otpjevane od strane našega zbora. Dakle, oni su uložili veliki trud, hvala im što su dolazili redovito na probe i na taj način su žrtvovali svoje obitelji. Pa evo, želim zahvaliti ovim putem svim članicama i članovima našega zbora i našem župniku, kapelanu, što su odvojili vrijeme i omogućili da ovaj koncert održimo. Hvala svima vama koji ste se odazvali na ovaj koncert. Možda ste već i spremni za ručak, ali eto, hvala na toj žrtvi što ste ostali nakon svete mise. Hvala dragome Bogu koji je omogućio da ovaj zbor još postoji od davne 95. Nije to možda tako davno, ali evo 29 godina, ako Bog da, bit će i 30. godina. Pa vas pozivam da potaknete svoje mlade, da se zbor malo pomladi, osvježi, jer mi polako odlazimo. Samo korona nam je uzela 8 članova i to 2 pjevača. Neke su se pjevačice odselile, neke su promijenile adresu, neke više ne mogu gore doći, svakakvih razloga ima. Dakle, liturgijsko pjevanje nije jednostavno i zahtjevna je crkvena godina, zato mi imamo cijele godine naše probe. Evo, neka ovaj koncert bude na čast, na slavu Bogu i na svecima koje nam je dao. Hvala mu na tome što možemo pokloniti svoj glas i na čast Majci Božoj, a za spasenje svima nama. Hvala lijepa. Mi ćemo sad otpjevati Pater Noster na latinskom i ovo će biti jedna pjesma koju očekujem da se svi uključimo. To je Majka Božja vukovinska molitva. Hvala lijepa. Nije koji put lako, ali nekad bilo